Jedno pitanje na koje neću odgovoriti, ali interesantno pitanje da li je haram postavljati spomin obilježa nekoj osobi na mjestu nesreće gdje je ta osoba tragično izgubila život? Jedno teško pitanje, doista ja nemam kompetenciju da odgovorim na to pitanje, trudio sam, tražio sam e, nešto u govoru islamskog učenjaka, nisam mogao naći, bar ja, nisam mogao naći odgovor na ovo pitanje, e, tako da ne mogu odgovoriti, ali interesantno pitanje nekada je pod danim znacima interesantno i može biti korisno da mjestu gdje je neko poginuo, ako je možda čovjek brzo vozio, pa poginuo da se kaže ovdje je poginuo čovjek u saobraćajnoj nesreći, pa neko ko nađe, kaže aha, ovo mene posjeća da ja trebam ovdje lagano voziti, vidi neko je poginuo, ako ne pazim kako vozim, možda mogu i ja, ne daj Bože, nastradati. Pa možda postaviti nešto što će ljude upozoriti da ne uradi nešto što je uradio neko drugi, možda ima tu i svoju svrhu. Ali isto tako sama ta obilježavanja mogu, mogu imati pri sebi šerijetski neispravni stvari i odvesti u neispravne stvari, tako da lično nemam odgovor da li se može na mjestu gdje je neko nastradao postaviti neki, neko obilježje da je tu neko nastradao. Svakako to nije bila praksa nebožnjih poslanika, ali sad sam njegovih ashaba. A da li je to ispravno ili ne, ne znam.